Dobar vam dan, vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Sportsko-plesni fitness klub Erigo de Mostar vrši upis novih članova, a više o tome reći će nam voditeljica kluba gospođa Dajana Markotić. Gospođo Markotić, prije svega pozdravljam i želim vam srdačan pozdrav i dobrodošlicu. Hvala vam puno i dobar dan vašim svim slušateljima. Pa evo za početak kažite nam nešto o djelovanju vašeg kluba i koje sve plesne vrste njegujete u klubu. Pa evo, mi vam postojimo od 2003. godine, to je znači već 16. plesna sezona, znači jednostavno zaista da kažem mladi stari klub. Imamo oko 250 članova, znači podijeljeni po dobi i po nivou znači znanja u plesu. Imamo također i fitness grupe koje znači vodimo isto znači kod nas u klubu. Vrste plesa koje mi njegujemo su jazz, ove znači moderni plesovi, jazz dance, show dance, akrobatika, gimnastika, balet i suvremeni ples. Evo, s obzirom da smo u najavi spomenuli da u nadolazećem razdoblju vršite upise u vaš klub, kažete nam na koji način se mogu upisati svi zainteresirani i postati dio vašeg kluba. Tako, znači mi djecu primamo već od 3 godine, znači nikad nije isuviše rano za ples. Prvenstveno djevojčice, ali i dječaci ako imaju želju slobodno, znači mogu doći probati, znači nama bi bilo jako, jako drago. Znači ples je za djecu rekreativno i natjecateljski, znači oni prilikom upisa biraju, znači da li se žele baviti plesom samo kao zabavom ili znači žele ići i po znači natjecanjima. Znači dobije od 3 u biti do 15 za ovaj plesni dio, iznad 15 se plesom možete baviti rekreativno kroz naše fitness grupe. Pa evo, znamo svi da postoji mnoštvo dobrobiti plesa, pa možete nam predstaviti samo neke od njih. Pa evo, da krenemo iz početka. Ples u biti nije samo sport, ples je i sport i umjetnost, tako da znači ako za vaše dijete izaberete ples, evo recimo naš klub koji jedini znači njeguje ples kao i umjetnost i sport, znači vaše će dijete naučit će se nekako znači odlikama sportaša kao što su zdravi život, znači odlasci na treninge, da znači dijete ima svoju obvezu, lijepo će se zabaviti, naučit će mnogo toga, imat će lijepo držanje, jaču muskulaturu tijela koju mislim već svi znamo da je jako teško u ovome načinu života ubrzano održavati. Naučit ćemo nešto i o zdravoj hrani, znači da bi se bavili plesom ovim znači malo na višem nivou. Znači mi svojim plesačima znači savjetujemo da ne jedu toliko slatko, ne piju sokove, nego ono da žive na način znači na koji nam govore mame, ono fina, zdrava domaća hrana. I evo za kraj još možete spomenuti možda gdje se uopće nalaze prostorije vašeg plesnog kluba ili neki kontakt broj na koji se svi koji se žele prijaviti svoje dijete to mogu učiniti. Tako, možete nam se javiti preko Facebooka ili preko znači Instagrama ili na mobitel 063 475 868 ili doći izravno u naš prostor, znači Dubrovačka BB preko puta Mostarke. Veliki naš prostor, znači osvjetlan sa puno prozora, tako da vam neće biti vruće, neće vam biti zagušljivo. Eto, gospođo Markotić, hvala vama puno što ste odvojili svoje vrijeme za ovaj razgovor. Hvala vama puno. Pozdrav. Naša današnja gošća u Vijestima Plus bila je gospođa Dajana Markotić, voditeljica sportsko-plesnog fitness kluba Erigo de, koji u nadolazećem razdoblju vrši upis novih članova. Pa nam je u ovom razgovoru gospođa Markotić rekla nešto o djelovanju njihovog kluba, kao i o načinima na koji se možete priključiti klubu. U nastavku najprije poslušajte kratak reklamni blok, a potom se vraćamo u uživanju u najboljoj domaćoj glazbi.